Za vrijeme mog studentskog života živjela sam vrlo burno, uz mnoge izlaske, avanture, alkohol, marihuanu. Mislila sam, to je moj život i zabava. Po završetku studija odlučila sam otići u Zagreb u potragu za poslom i mislila sam sada će napokon sve doći na svoje. Naći ću posao, stvoriti obitelj i sve će biti kako treba. No kako je vrijeme izmicalo, moj život nije imao smisao. Izlasci su se nastavili, alkohol, avanture, no sve me to nije zadovoljilo. U to vrijeme slušala sam učenja jednog indijskog gurua koji je tvrdio i vjerovao da se sreća nalazi unutar nas, da moramo pogledati u sebe i da sreća izvire iz nas. Bavila sam se također i transcendentalnom meditacijom, tako da sam svjesno pokušavala sve što je taj guru govorio da proživim, da iskusim. On nas je poučavao da zapravo sve što je bitno se nalazi u nama i to sam pokušavala doživjeti, iskusiti, naći taj unutarnji mir koji će me zadovoljiti da mi ništa više drugo neće trebati u ovom svijetu. No to se naprosto nije dešavalo, nisam nalazila mir. Život mi je sve više gubio smisao. Upoznala sam također i Kolumbijanca s kojim sam se osjećala vrlo posebno. Kao da nas veže neka nevidljiva posebna sila koja nam pomaže da možemo komunicirati u mislima. Razumjeli smo se i kao da je govorio sve ono što je i guru govorio kad sam ga slušala. Razumio je i on je imao to što sam ja željela. Tada su počele paranoje i uslijedili su glasovi. Mislila sam da me prati, da što god pomislila da on zna, da čuje i da vidi. Bilo je strašno. Povjerila sam se Antoinette, koja je tada radila sa mnom i ona je već ranije mi pričala o sebi, o svom vjerovanju. Rekla je kako je ona born again Christian, nanovo rođena kršćanka. Nisam znala šta to znači, no imala sam poriv da joj se povjerim. Tražila sam je da mi pomogne. Rekla sam joj o glasovima koji me prate, o mislima, o paranojama. Nisam više bila sposobna raditi. Jednog dana kad sam joj plakala da mi nije dobro, neka mi pomogne, uhvatila me za ruke i počela je moliti sa mnom. Suze su mi krenule niz lice i obuzeo me strašan osjećaj, kao da izlazi nešto iz mene. No nisam bila ni nakon toga dobro. Glasovi su se pojačali, svađala sam se sama sa sobom u glavi. Vodila sam rat, pravi rat. I sjetila sam se njezine rečenice kada mi je rekla samo Isus te može spasiti. I živjela sam s tom rečenicom u nadi i počela sam ispisivati po zidu ime Isus, mir, sklonište, sve što bi mi došlo na um, milost, nada. I u jednom trenutku moja nada je skroz potonula i kao da me glas u mojoj glavi nagovarao da se bacim dole s 15. kata gdje sam živjela. No ona nada, kada je Antoinette rekla Isus te može spasiti, je ponovo oživjela u meni. I kao da mi je I kao da je svemu u meni smetalo što zazivam Isusa. No, iako nisam bila dobro i znala sam da nisam zdrava, nisam odustajala i nada je bila da će uskoro sve završiti, da će ova drama proći, da ću se vratiti kući i da ću moći ispričati svojim roditeljima i svojim prijateljima da je Isus bio taj koji me spasio.
Antoinette me tada pozvala sa sobom u crkvu. I kad sam ušla, bilo mi je neobično, jer kakva je to crkva bez kipova, bez križeva, bez raspela. No, bend koji je bio na pozornici svirao je prekrasne pjesme o Bogu, o spasenju, o slavi Božjoj. I nisam prestajala plakati, jer tamo sam se osjećala sigurno, bila sam sigurna i znala sam da je tamo onaj isti Isus koji je bio sa mnom kada sam si željela oduzeti život. Sada kada gledam unazad i sva ona traženja smisla i svi izlasci i droga i seks i ništa to ne može zadovoljiti čovjeka, jer stvoreni smo za nešto više, stvoreni smo za Boga i On ima svrhu za nas i za naš život. I ako slijedimo njegov put, tek onda možemo imati radostan i ispunjeni život. Moj Bog je stvaran i nikakve meditacije bez Duha Svetoga ne mogu ispuniti naše srce. Isus je rekao: ja sam put, istina i život i nitko ne dolazi Ocu osim po meni. I sada to znam i voljela bi da znaju svi ljudi da ne traže Boga na krivom mjestu, da ga traže u Isusu Kristu, jer to je jedini način. Isus zna s čime se ti boriš, koji okovi tebe vežu i može te osloboditi. Traži ga, ne odustaj. Ja sam Ivana i ovo je moja priča s Bogom.